Ured za informiranje Europskog parlamenta u Republici Hrvatskoj organizirao je skup Mladi EU 2017. u Kinu Europa u Zagrebu. Po uzoru na okupljanje European Youth Event Europskog parlamenta u Strasburu, skup Mladi EU 2017. usmjeren je na promicanje parlamentarne demokracije među mladima te njihovog osvješćivanja o važnosti participacije i aktivnog građanstva. Mladi EU 2017. sastojao se od niza interaktivnih panela i predavanja za više od 250 djevojaka i mladića u dobi od 16 do 18 godina te njihovih 60 učitelja iz 13 hrvatskih srednjih škola. Riječ je o gimnazijama i strukovnim školama, ambasadorima Europskog parlamenta iz Karlovca, Zagreba, Krapine, Krka, Metkovića, Osijeka, Splita i Varaždina. Zastupnica Dubravka Šuica sudjelovala je u razgovornom formatu panela We Hear You, čujemo vas, zajedno sa zastupnicom Marijanom Petir te zastupnicima Toninom Piculom i Davorom Škrlecom. Mladi su na interaktivnom panelu postavljali pitanja hrvatskim europarlamentarcima Dubravki Šuici, Toninu Piculi, Marijani Petir i Davoru Škrlecu na temu budućnosti Europe, digitalne komunikacije i mladih kao aktivnih građana. Glavni smisao panela je postići zanimljivu dinamiku i razmjenu ideja između zastupnika i mladih. Voditelj Damir Smrtić pritom je moderirao pitanja zastupnica i zastupnika za 13 učenika i učenica iz hrvatskih srednjih škola ambasadora Europskog parlamenta koji su sudjelovali u panelu. U motivacijskom dijelu programa sudjelovali su dramski glumac Vedran Mlikota, profesor matematike Toni Milun, putopisac Davor Ostuhar, izvršna direktorica tvrtke Bela Bit Morena Šimatić, profesor Ivica Puljak, glasnogovornik Hrvatskog nogometnog saveza Tomislav Pacak, poznati bloger, pisac i splitski Zet Cody McLean Brown i glazbeni producent Tomo Indermilen.